Krenulo se sa razmontiravanjem stare žičare, potom je rađena pruga, tramvajska pruga do Dolja, od Mihaljevca. Treća faza je bila ovaj dio, dakle, koji je sada pri samom završetku, odnosno cijela trasa žičare duge 5 km. Ono što je javnosti još uvijek potpuno nepoznato je koliko se ukupno košta taj projekt. Ne samo da se on započeo raditi prije godinu i pol, malo više dana, bez da imao nadzor uopće na gradilištu. Ne samo da se započeo projekt bez studije izvodljivosti, studije isplativosti, zaštite okoliša i tako dalje, nego uopće ne znamo na kraju niti koliko on košta. Znamo da je podignut kredit 537 milijuna kuna koji je trebao obuhvatiti sve troškove do tada. Ali moram na to dodati i 111 milijuna kuna kamata koja ćemo platiti u sljedećih 16 godina. Sve ono što smo uspjeli saznati do sada, aneksi ugovora, projektanti, nadzor, priključci, ovaj parking, otkup zemljišta, nova građanska cesta, odnosno asfaltiranje isto, dodatni aneksi zbog klizišta koje su utvrđena na trasi, do sada nas dovode do cifre od 730 milijuna kuna. Žičara se financira iz kredita koji je podignut preko ZET-a, grad je dao garanciju, a onaj dio što grad duguje ZET-u, to je dio subvencija za javni gradski prijevoz. I sada, kada se taj zapravo računa nagomilao, dakle, grad je prestao ZET-u plaćati troškove javnog gradskog prijevoza, općenito smo to saznali prema cijelome holdingu za 5., 6., 7. i 8. mjesec. To su sad nagomilani dugovi preko 360 milijuna kuna, pa se predlaže otplata na rate, odnosno obročna otplata. Na taj način će se zapravo moći ZET dodatno zadužiti, odnosno holding negdje drugdje, kada bude potpisan, ako prođe ovakav prijedlog na gradskoj skupštini, ta odluka o sporazumu vezano za obročnu otplatu dugova. Situacija u gradu je prilično loša što se financija tiče posebno. Mi sada dolazimo u jedan težak period i zbog korone dodatno opterećenje postoji za grad. Također i troškovi za obnovu grada što se potresa tiče nisu uopće osigurani. Tako da već smo sada vidjeli prošli mjesec da neki zaposlenici u gradu nisu dobili svoje plaće. Kako ćemo ići dalje, u ovom mjesecu plaće će još dodatno kasniti i to je jasan znak da zapravo više novca u gradu nema, a dodatna zaduženja nije moguće lako realizirati jer sada su krediti sve skuplji i skuplji. Gradu je prije nepunih mjesec dana pao kreditni rating, holdingu također, tako da se nalazimo u jednoj teškoj i nezavidnoj situaciji. A nažalost ne vidimo da grad štedi, da grad pokušava donijeti neke mjere kako bi se stabilizirale financije.